Dakle, nismo, dakle, mi smo imali određene zahtjeve na koje nisu pristali kolege iz oporbe, pa smo se za dio odbora ždrijebali. Tako da u tom smislu sad imamo konačno to riješeno. Dobili smo pravosuđe, lokalnu samoupravu i potpredsjednika odbora za obitelj, mlade i sport. Ko će biti pravosuđe po lokalnu samoupravu? Ne, još to nismo definirali, to ćemo definirati na stranačkim tijelima. Vi ste tražili antikorupcijsko pretpostavljanje? Ne, nismo imali. Mi smo imali zahtjev oko zaštite okoliša, ali nisu na to pristali, pa se išlo na ždrijebanje, onda smo izvukli lokalnu samoupravu. Kada je riječ o ovoj ideji koja se pojavila o podizanju plaća prije svega državnih dužnosnika, ali kaže se ministara i premijera, 40%, jel se vi slažete s time, dugi niz godina se nisu dizale plaće, sad imamo te neku situaciju da državni tajnik ima veću plaću od ministra. Treba li to regulirati po vama? Ono što je nama nužno potrebno kako bi građani vratili povjerenje u politiku i političare, to je uvođenje ureda pri poreznoj upravi za istraživanje nesrazmjera imovine. Nama je potreban zakon o porijeklu imovine. A kada to riješimo, tada i građani sami neće imati ništa protiv toga da političari budu plaćeni za svoj rad. Ovako imamo jedno ogromno nepovjerenje u politiku. Svi ispadamo lopovi, nepošteni ljudi koji koriste svoje pozicije za nekakve privatne interese. Mislim da je ovo prvi korak i bio bih sretni da je vlada napravila to. Dakle, ured pri poreznoj upravi za istraživanje nesrazmjera imovine i porijekla imovine, a onda se može razgovarati naravno o svem, jer je činjenica da direktori državnih tvrtki imaju 2 do 3 puta veću plaću od premijera, a znamo kolika je odgovornost na samom premijeru. Znači, mislim da bi trebalo premijeru povećati? Ja mislim da bi prvi potez bio ovaj, a onda se o tome može razgovarati, a ne ovo što je vlada napravila. Kada je riječ o ovoj kadrovskoj križanci, sad se slažu državni tajnici i ostalo, neka imena smo već čuli, gospodin Dretar, recimo, navodno državni tajnik ministarstva poljoprivrede. Što vam se čini, kakva je pozicija DP-a? Oni su rekli da će se truditi da u svakom ministarstvu se provodi njihove politike upravo preko državnih tajnika. Evo, se to čini realno izvedivo, će uspjeti. Znajte, ljudi moraju znati da u ministarstvima je važnija ova treća razina. Često pomoćnici vode glavnu riječ. A oko samih politika oni su se trebali izboriti da u program vlade uđu njihove vrijednosti. Nažalost, neki mediji su pisali da je ušlo 3% programa DP-a u program vlade. Ja sam to gledao, a vidim još neki, ja nisam našao ni tih 3%. Ja se ponadao ova mjera za povratak naših iseljenika da budu 5 godina oslobođeni poreza na dohodak, onaj koji je 2 godine živio van Hrvatske. Ja sam mislio da je to iz DP-ovog programa, na kraju to ispalo iz HDZ-ovog programa. Dakle, ja nisam ništa vidio iz programa Domovinskog pokreta u programu vlade. I zapravo se pokazuje da je njima bitno bilo namiriti ove poslovne interese, oni koji stoje, nažalost, stoje iza njih. I zato će MOST i u ovom sazivu Sabora uz naše koalicijske partnere suvereniste biti jedina autentična suverenistička opcija koja će nuditi konkretna rješenja, koja će davati prijedloge i za demografsku obnovu, za rast plaća, rast mirovina, ali isto tako koja neće zagovarati politiku paradnog kršćanstva i domoljublja, gdje se iza hrvatske zastave, iza kršćanskih vrijednosti kriju nekakvi privatni interesi, interesi tajkuna, nego autentična, suverenistička i kršćanska opcija koja je svjesna da je nama i u Hrvatskoj i Europskoj uniji potreban jedan zajednički vrijednosni okvir, a to je kršćanska baština. Richard Dawkins, poznati ateist, kaže: ja nisam vjernik, ali sam kulturološki kršćan. Ako mi ne posjedujemo zajednički vrijednosni okvir, u što bismo mi integrirali imigrante? U koje vrijednosti? Što nas to kao društvo, što to Europsku uniju kao zajednicu država drži zajedno? Koje su to vrijednosti? Europa je izgubila sve vrijednosti, ta politika multikulturalizma je propala i pokazala se potpuno neadekvatnom, dakle, i MOST će tu, osim što će se boriti za veće plaće, veće mirovine, demografske mjere, MOST će zagovarati povratak toj kršćanskoj baštini. Upravo naš predsjednik Petrov predstavlja našu inicijativu vezanu uz to u
središnjici Mosta u Draškovićevoj ulici. Spomenuli ste program vlade, to bar vidimo što je ovo unutra, ali koalicijski sporazum i dalje nemamo, pa se sad pojavljaju nekakve naznake, ali tu se čini da zapravo DP nije se uspio izboriti za ono što su tvrdili da je jako važno. Jel vam se čini da bi se trebao obznaniti taj dokument, da ipak vidimo što su dogovorili i kako tumačite to da ga nemamo? Pa ja prikupljam potpise za istražno povjerenstvo o COVID-u i o stožeru. Nadam se da ću prikupiti potpise, uputiti to u proceduru. Sjetite se da je gospodin Bartulica rekao da je to njegov preduvjet za podršku Plenkoviću, to se nije dogodilo. Pa je onda valjda u svojoj kampanji za europske izbore rekao da zagovara izgradnju muzeja komunističkih žrtava. Takav muzej imaju sve postkomunističke zemlje, Hrvatska ga jedina nema, i znate do čega se na kraju došlo, da će to biti postav pri povijesnom muzeju posvećen žrtvama svih totalitarnih režima. Dakle, jasno je da ništa od onoga što je DP zagovarao, barem u ovom vrijednosnom smislu, dakle, nije ostvareno. Ali to je njihov problem. Dakle, ne želim... Jel su sustali ili da ih je Plenković nadigrao? Pa ja ne znam, ali o njima, o njihovim rukama sve ovisi. Mene su pitali mediji oko našeg koalicijskog sporazuma da sam ja išao tražiti, tamo 2016. je bio objavljen na službenim stranicama HDZ-a, vidim da je sada maknut sa tih službenih stranica, je li maknut s namjerom ili je došlo do refrešanja web stranice pa se to maknulo, ali bio je tada u tom trenutku javno objavljen. Zato što nije sadržavao ništa sporno, nego se govorilo o tome na koji način će se donositi odluke kroz ono vijeće za suradnju koje je bilo i tako dalje. Dakle, ne znam što je u tom koalicijskom sporazumu, zašto to ne žele objaviti, to treba pitati njih. Ne mogu sad to komentirati, zašto to ne žele objaviti. Ali ne bi se želio, dakle, mislim da previše vremena gubimo na domovinski pokret. Oni su sami ovo izabrali, ja sam i sad zaželio sreću. Ja bih volio, dakle, radi Hrvatske, mi nemamo vremena čekati 4 godine za političke promjene, da se nešto dogodi i po pitanju standarda naših građana, po pitanju rasta plaća, rasta mirovina, zaustavljanja iseljavanja, jer Hrvatska nama nestaje pred očima. Ja ne znam je li toga javno svijest. Dakle, Hrvatska kao nacija nestaje, uvozi se strana radna snaga, Hrvati odlaze, natalitet nam je u potpunoj katastrofi i tu uistinu treba jedan dobar dio BDP-a uložiti u demografske mjere, ali raditi na povratku naših iseljenika. Netko će reći, ima ljudi koji će reći, šta ćemo mi sad porezno rasteretiti onoga koji je otišao vani, što s nama ovdje? Da, i ovima ovdje treba povećati plaće da ne odlaze. Ali ja postavljam pitanje hrvatskoj javnosti, je li bolje porezno rasteretiti Hrvate koji su otišli, to su naši unuci, naša djeca, naši prijatelji, naša rodbina, da se vrate u Hrvatsku i tako uložiti, time što će oni platiti manji porez, nego ulagati novac da integriramo strance u hrvatsko društvo. A svaka integracija košta i na mnogim mjestima nije uspjela. Silni novac je uložen, imamo u zapadnoevropskim gradovima no-go zone gdje ne može ni vojska ni policija. Ja sam zato da se vrate hrvatski iseljenici. Pa taman oni dobili nešto više nego što imamo mi sada koji smo ovdje. Ali to je dugoročno dobro za hrvatsko društvo, jer će nas koštati ne samo integracija u financijskom smislu, koštat će nas u smislu sigurnosti naše djece. Nama djeca još slobodno šeću ulicama grada Zagreba i ostalih hrvatskih gradova. Ja želim takvu Hrvatsku, sigurnu Hrvatsku. Dakle, predsjedništvo će odlučiti, imamo puno kvalitetnih kandidata za to predsjedničko mjesto, ne moram to nužno biti ja. Ali ste zainteresirani? Ne, dakle, ne moram to nužno biti ja, stranka će odlučiti, ja mislim da sam ja dovoljno vidljiv da mi ne treba predsjedničko mjesto, dakle, da preko njega ostvarujem nekakvu vidljivost, ako bude se to tražilo od mene mogu, ali ne moram, dakle, nemam takvih zahtjeva. Ja praktički imam medijski prostor i osigurao sam ga svojim radom, tako da nije mi to nužno. Hvala. Hvala.